pripremljeni za vijesti koje će potresti svijet Hajduk Splita. Strastveni navijači, nećete vjerovati u ono što smo upravo saznali. Držite oči zalijepljene za ekran jer je ovo otkriće prava bomba. No prije nego što zaronimo u ovu nogometnu potresnu priču, osigurajte se da se pretplatite na naš kanal kako ne biste propustili ništa. Nećete željeti ostati izvan onoga što se upravo sprema. Odbrojavanje je počelo. Sportski direktor Mindaugas Nikoličius iznenadio je sve nakon uzbuđujuće pobjede Hajduka protiv Rudeša u 14. kolu Supersport HNL-a na Poljudu. Očekivanje je bilo u zraku, a na svom službenom Instagram profilu podijelio je sliku snimljenu trenutke prije početnog sučeva zvižduka. 11 Hajdukovih prvotimaca izašlo je na teren noseći posebne dresove u znak podrške suigraču. No, tu dolazimo do preokreta. Nakon utakmice u Koprivnici, Mindaugas je primio razornu vijest. Dario Melnjak, voljeni i poštovani igrač, ozlijedio je ozbiljno koljeno. To je bio težak udarac, dragi gledatelji. Neće se vraćati na teren do kraja sezone. Možete li zamisliti što to znači za ambicije momčadi? To je gdje mi ulazimo, strastveni navijači. Ostanite s nama jer nas čeka važna misija. Hajduk neće biti isti bez njegova talenta i strasti. No, evo iznenađenja, Dario, uz tebe smo, rekao je Nikoličius. Ali priča se tu ne završava. Otkrićemo vam što ova situacija znači za budućnost Hajduk Splita. No, prije nego što to učinimo, stisnite taj like sada. Da, upravo je pravi trenutak. Pokažite svoju podršku, a mi vam jamčimo da ćete biti prvi koji će saznati najnovije vijesti. Biće nevjerojatno, obećavam. A sada, kada ste stisnuli taj like, ostanite s nama jer imamo još informacija i ažuriranja o budućnosti Hajduk Splita, kao i sve vruće i ekskluzivne vijesti iz svijeta nogometa. Ne ispuštajte ovu uzbudljivu raspravu. Pridružite nam se. Pretplatite se na naš kanal odmah kako biste bili u tijeku sa svime što se događa. Putovanje je dugo i nećete to htjeti propustiti. Do sljedećeg puta, strastveni navijači!